Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Pozdravlja vas sestra Sunčica Kunić, klanjateljica Krvi Kristove. U jesen sve nešto odpočinje, sve nešto ide svojem kraju. Iz godine u godinu, dok se dani i prohoda na godišnja doba nastanjuju na čelu i u očima, dok preslagujemo sve što je lepršavost i opuštenost ljeta unijela u naše živote i dok se spremamo na nove podvige kojima smo više ili manje vični, nemalo puta, baš u to doba, javljaju se pitanja o umiranju, otkidanju, otpuštanju. Poput stabla u jesen, tako to biva i s nama ljudima. I sama sebe uhvatim kako me priroda koja se vrtoglavo mijenja, dotiče, budi i uspavljuje, postavlja pitanja i daje odgovore. Promatrala sam kroz prozor sobe stablo oraha raskošna je velebna hrabra i ljupka ta žuta krošnja prije dvadesetak dana nije bila toliko žuta bila je vedra i zelena i spremna darovati svoje ukusne plodove malo pomalo neovisno o svemu oko nje gotovo otajstveno kao da se to zbiva kad spavam ili ne mislim postala je tako snažno jesenski žuta za dvadesetak dana znam jer tako to inače biva, ostaće suhe grane. Siromašne, naoko usahle, bespomoćne, beznadne. A upravo u tim golim granama, u toj usahlosti, bespomoćnosti, beznadnosti, zbiva se točka prelaska, točka novosti. U takvom orahu i kako se zbiva život. Prepoznajem pod ko zna koji put istinu o životu i nama ljudima snaga je uvijek zaogrnuta krhkošću. Obuzme me lijepo veliko čuđenje kad zamislim da je to stablo nekoć bio mali plod nekog drugog velebnog oraha. Taj mali plod klijao je u tami i vlazi, čeznuo za svjetlom i dozvolio sam sebi da se raspukne, da postane lomljiv, krhak, nov, da proklija i postane plodan. Volim tragati za izvorom te čarolije koja zimama stvara listove za nova proljeća. Dosljedno i tiho. Uvijek iznova. I još ovo. Otkrila sam kako treba hraniti istinu da je istina čovjeka, tvoja i moja, siromašna, ogoljela, krhka i sveta. Često skrivena od drugih. Jer doista, lakše nam je pokazivati vlastitu snagu i osposobljenost pa ipak trenutak kada je otkriješ i prihvatiš u svoj njezinoj prividnoj nemoći i slabosti trenutak je prevladavanja straha da će te to tvoje siromaštvo tvoja ogoljelost uništiti trenutak je to kada izađeš ne na pozornicu nego u zakulisje koje te prima onakvog kakav doista jesi i trenutak u kojem preživiš što imanje sebe u sebi trenutak je u kojem postaješ najbogatiji tvoja raskoš i snaga, kao i u stabla u jesen, krije se unutar tebe. Nije uvijek očita i dohvatljiva, ali je ima, tu je. I baš u tim predjelima sebe, prihvaćajući ih, prijateljujući s njima, darujući im vrijeme, možemo doživjeti snažan i nježan zagrljaj Boga. Spisatelj Tolkien ohrabruje nas svojim stihovima. Ne sjaje sve stvari od zlata napravljene, niti je svaki lutalica izgubio stazu. Staro ako je jako nevene, a korijen dubok može odoljeti mrazu. A kad iz pepela se vatra digne jača i kad iz sjene nova svjetlost sune, skovaće se snova vrh slomljenog mača i ponovno kraljem bit će onaj bez krune.